Žminj, općina u središnjoj Istri. Prema najnovijem popisu ima 3363 stanovnika, točno 100 manje nego prije 10 godina. Iako podaci o demografskoj strukturi još nisu objavljeni, dosadašnji pokazuju jasan trend. Općina ima više umirovljenika nego žena u fertilnoj dobi. Ulice Žminja puste. Danas su to planovi, no za godinu dana na iscrtanim općinskim parcelama trebale bi biti izgrađene prve kuće. Ulica mladih nazvao je projekt načelnik. Mjera je namijenjena upravo njima, jer u općini nema raspoloživih stanova ni kuća za kupiti ili iznajmiti, pa mladi iseljavaju u okolne općine i gradove. Znači, nama je u stvari tu bilo bitno zadržati naše mlade koji nemaju prvu nekretninu, da ovdje steknu mogućnost da si prvu nekretninu uzidaju i izgrade na području općine Žminj. Samim time osigurali smo kvalitetnog mladog radnika našim gospodarstvenicima, zadržali smo tu mladu osobu na području općine Žminj koja će danas sutra zasnovati familiju. Mladi će moći kupiti općinsko zemljište za trećinu njegove tržišne vrijednosti, a općina sa stambenom štedionicom dogovara za njih subvencioniranu kamatu za gradnju kuće. Livada bez infrastrukture za koju godinu mogla bi izgledati ovako. Novo dječje igralište, nove kuće. Ona od 300 kvadrata dom je Markove četveročlane obitelji. Prije toga živjeli su u turistički atraktivnom Rovinju u stanu od 60 kvadrata. U 10 minuta udaljenim Balama cijene nekretnina dvostruko su niže, ali za odluku o preseljenju presudila je mjera lokalne vlasti. Davanje općinske zemlje s pravom gradnje povoljno u dugogodišnji zakup. Postoji bodovanje koje boduje broj godina provedenih u Balama, stručnu spremu koju imaju ljudi koji se jave, broj djece. S obzirom na bodove, onda postoji popust koji može biti za pravo gradnje čak do 99%. I to nam se ukazala prilika da evo, sagradimo kuću po tim mjerama i ovo je stvarno super sredina za život. Ima jako puno mladih obitelji. Neke su obitelji došle u Istru i Slavonije zahvaljujući nekim od najizdašnijih demografskih mjera u zemlji koje počinju od rođenja. 10.000 kuna po svakom djetetu. Ali dvije ključne stvari su pravo gradnje i besplatan vrtić. I ako izračunate koliko jedno dijete košta roditelje u vrtiću, onda ćete lako doći do odgovora. Plus toga, rješavanje stambenog pitanja je ključni problem u današnje vrijeme. Kad je kao načelnik prije 18 godina preuzeo Bale, bilo je 18 djece u vrtiću. Ove godine upisano ih je 62, dok je u školi 100 djece. Bale su jedna od rijetkih istarskih općina koja je od zadnjeg popisa povećala broj stanovnika. Za razliku od Pule, u kojoj je prisutan drugi fenomen, pada broj stanovnika, a raste broj novih stanova. Žaluzine su spuštene u većini. Orijentacija Pule na turizam ima svoju cijenu. Cijena kvadrata koja onda ne odgovara nekakvom realnom stanju, ne mogu je pratiti građani koji tu žive, pogotovo oni koji ne žive od turizma. Stoga iseljavaju, kao i inženjeri i društveno-humanistički djelatnici za koje u Puli perspektive nema. Turizam kao uslužna djelatnost traži slabije kvalificiranu radnu snagu, objašnjava Krolo. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Istra.